Tužan sam zbog patnjih svoga naroda i cijele zemlje. Ne mogu da verujem šta nam se ovo dešava. Ne mogu da verujem kako nam je klima okrenula leđa i kako su do pre nekoliko dana mirne vode naše reke podivljale. Na sve sam zaboravala. Ne mogu da se skoncentrišem ni na takmičenja koje me očekuju. Ne mogu ni da se usmerim ni treningu koji me očekuje ovih dana, ali kada vidim one koji su postradali i nastradali kako se dostojanstveno i drže i cijela Srbija, kako je naša država Srbija, kako je, se bori za svoj narod, ja sam se uspravila. I mi koji nismo stradali od poplava moramo da pomognemo koliko možemo. Ja sam svoje najteže deonice trčala za gradnju hrama Sveti Sava, za gradnju Užičke bolnice. Trčat ću i za ljude koji su nastradali. Borit ću se, trčat ću svoje bonuse i nagradu ću usmjeriti onima kojima je pomoć najpotrebnija. Ali ovoga trenutka, ovo što mogu da obećam, da ću svoju nagradu, novčanu nagradu sa Beogradskog maratona, svoje prvo mjesto i novčanu nagradu usmjeriti ljudima u ovom trenutku koje je najpotrebnije. Hvala vam.